Tako je to izgledalo danas u Strasburu, a mi ćemo sada do Kelna. Tamo nas čeka Srećko Matić, novinar Deutsche Wellea, uoči dolaska Andreja Plenkovića u posjet Njemačkoj. Srećko, dobrodošao u program N1. Hvala i pozdrav gledateljima N1. Za početak, danas nepretjerano ugodne teme za Andreja Plenkovića u dvorani, iako su njegovi kolege iz Europske pučke stranke inzistirali na pohvalama i na temama koje su mu svakako više odgovarale. Zastupnici koji pripadaju nešto što možemo nazvati oporbom u Europskom parlamentu u onom najbazičnijem smislu, inzistirali su na temama koje premijer Plenković ne voli. Pa kad dođe u Berlin ne mora strahovati od toga da će o tim neugodnim za njega temama, da će ga pitati kancelarka Merkel, barem ne javno, možda iza zatvorenih vrata, eventualno novinari kasnije na kratkoj presici, ako budemo uopće imali mogućnost postaviti pitanje i hrvatskom premijeru. Službena tema sastanka, kako je najavljeno iz ureda kancelarke Merkel, je predsjedanje Europskom unijom i pod navodnicima aktualna pitanja. Pretpostavljamo da će pod tim aktualnim pitanjima biti i aktualni razvoj u Hrvatskoj, ne samo što se tiče predsjedanja Europskom unijom, već naravno i unutarnja politička situacija nakon predsjedničkih izbora. Ovdje se isto jako podrobno prati situacija u Hrvatskoj, pogotovo od kad je zemlja koja predsjeda Vijećem Europske unije totalno u fokusu i u tisku se isto dosta analizira trenutna pozicija i samog premijera u njegovom HDZ-u. Njegova vlada, podrška naroda, znači izgubljeni predsjednički izbor i Der Spiegel tako piše da su to sve velike bauštele Andreja Plenkovića u ovim tjednima na početku predsjedanja. Spominje se naravno i ambiciozni plan ulaska u Schengen, ulaska u eurozonu. Der Spiegel kaže i da se Plenković mora nekako aranžirati sa radikalnim krilom HDZ-a, to radikalni je pojam koji koristi Spiegel, a ne ja. Tako da se spominje recimo i suočavanje sa revizionizmom u Hrvatskoj. Znači puno otvorenih pitanja i analitičari pretpostavljaju da Plenković u ovoj svojoj mini turneji po glavnim gradovima Europske unije mora ostaviti naravno i dojam da drži stvari pod kontrolom, jer puno toga je u igri, pogotovo po pitanju proširenja na Zapadni Balkan. I u tom kontekstu bih ja čak i analizirao današnje riječi pohvale Ursule von der Leyen. To dobro dođe naravno i njegovom egu da vidi da ima podršku u centrali Europske unije. Drugo je pitanje naravno je li situacija stvarno takva kakva je opisuje Ursula von der Leyen. Ona sigurno nije tako dobra kao što ona kaže, ali vjerojatno nije ni tako loša kao što neki drugi tvrde. Srećko, koliko će Angela Merkel, obzirom na probleme koje ima kod kuće, prije svega vezano uz njezinu stranku i uz bauštele koje su tamo otvorene, biti spremna i u mogućnosti aktivnije se uključiti u sve ono što, barem kada je javno djelovanje u pitanju, može pomoći Andreju Plenkoviću? Pa ona je svoju pomoć već u nekoliko navrata nudila, konkretno za vrijeme jednog od njegovih prošlih boravaka u Berlinu. Ona je zapravo pred novinarima ponudila i Hrvatskoj i hrvatskom premijeru pomoć u rješavanju tog spora sa Slovenijom koji opterećuje odnose dviju zemalja već 25 godina. Za sada se to još nije dogodilo, rješenje se još uvijek ne nazire. Ne znam da li je gospodin Plenković odbio pomoć savezne kancelarke i kako je ona to prihvatila. U svakom slučaju ta stvar se i dalje vuče i to naravno opterećuje ne samo odnose Hrvatske i Slovenije, već dodatno utječe i na vjerodostojnost Hrvatske kao zemlje koja predsjeda Europskom unijom, jer s kakvom vjerodostojnošću, s kakvim autoritetom sada Plenković može doći i Crnogorcima i Srbima i ostalima u regiji reći daj, suočite se jedni s drugima, riješite te pogranične sporove, obračunajte se s korupcijom u vašim redovima, kad i on dobiva packe iz Brisela po tom pitanju. Podršku Angele Merkel sigurno ima, ali probleme u Hrvatskoj mora riješiti sam i naravno mora voditi računa o tome da je dobro i lijepo kada dobije pohvale od šefice Europske komisije, ali puno važnije za njega kao hrvatskog premijera trebalo bi biti što misle hrvatski građani. Kad smo već kod hrvatskih građana, oni su uz ostalo odlučili da će sljedećih 5 godina predsjednik Republike Hrvatske biti Zoran Milanović. Interesantno je i u samoj kampanji bilo, kad god bi se dotakli odnosa sa Angelom Merkel, pokušavali su iz HDZ-a uvjeriti javnost da je Zoran Milanović imao loše odnose s njom. On je pak tvrdio da je imao izvrsne odnose, ali u 4 oka i da neće o tome pričati. U svjetlu toga, je li Angela Merkel čestitala Zoranu Milanoviću?
Ne, još uvijek ne, barem ne do početka ovog učenja sam provjerio na njezinim stranicama, ona to nije učinila, iako je sva tri puta u sva tri sučeljavanja bila tema tog verbalnog duela Kolinde Grabar-Kitarović i Zorana Milanovića, tri puta se o njima pričalo, o klimi se nešto manje pričalo i klimatskim promjenama, na primjer. Ona to nije učinila, pretpostavljam, iz razloga da čeka vjerojatno na inauguraciju i službeni početak mandata, ne bi me začudilo da je to glavni razlog, ipak u kontekstu te njihove zajedničke priče, pogotovo onoga što se događalo prije 6 godina, 6,5 godina, samo nekoliko dana prije ulaska Hrvatske u Europsku uniju, donošenje Lex Perkovića i određenog zahlađenja i zaoštrenja odnosa između Njemačke i Hrvatske i poprilično oštrih kritika iz Berlina, iz Bundestaga, recimo od strane šefa tadašnjeg odbora za Europsku uniju, Guntera Krichbauma, koji je bio jako razočaran ponašanjem Hrvatske vlade i usvajanjem tog zakona, odnosno pokušajem sprječavanja izručenja tadašnjih bivših udbaša Njemačkoj za potrebe suđenja u Minhenu. Kancelarka to još nije učinila, kažem, vjerojatno početak mandata čeka. Nije to učinio, odnosno čestitku nije poslao ni savezni predsjednik Steinmeier. Zanimljivo, Merkel je nekim drugim novo izabranim predsjednicima čestitala i prije stupanja na dužnost, prije nekoliko dana, recimo predsjedniku, novom predsjedniku Alžira, prije toga i novo izabranom, odnosno potvrđenom predsjedniku Rumunjske Johanisu, možda jednostavno iz razloga zato što je on član njezine političke obitelji Europskih pučana. Biće zanimljivo pokušati dobiti neki komentar službeni njemački ovakvog postupanja, odnosno ovakvog protokola kada je u pitanju Hrvatska. Uopće taj odnos koji sada očekuje Hrvatsku kada su u pitanju dva brda, odnosno Pantovčak i Banski dvori, vidio sam, zainteresirao je i njemački tisak. Spiegel se baš posebno fokusirao na ono što je Andrej Plenković nazvao tvrdom kohabitacijom. Pa da, to je članak baš u ovom jednom aktualnom izdanju koje sam spomenuo na početku ovog javljanja. Znači, Spiegel očekuje između redaka na temelju tih par rečenica koje je napisao da sigurno za Andreja Plenkovića neće biti jednostavno u idućim mjesecima kohabitirati. Oni koriste izraz teška kohabitacija, jer u Njemačkoj taj pojam tvrda kohabitacija jednostavno nije poznat, niti ne postoji, odnosno jako komično zvuči. Zapravo, iskreno govoreći, Domagoj, ne znam nija što bi to zapravo trebalo značiti. To je vjerojatno jedna od onih floskula koja je izletela Andreju Plenkoviću bez puno razmišljanja. Isto kao ona rečenica o tome da u krajevima, izbornim okruzima gdje vlada HDZ, da jednostavno sve manje i birača jer su se iselili praktički zbog posljedica vladanja HDZ-a. Što se tiče samog početka, odnosno posljednjih dana nakon izbora Zorana Milanovića, dogodilo se iz, barem mog mišljenja i promatranja izvana, nekoliko jako zanimljivih situacija. Pogotovo bih izdvojio rečenicu Zorana Milanovića koji je rekao, ne znam zašto i čime potaknut, da želi biti najbolji prijatelj vlade. Pa valjda su ga građani Republike Hrvatske birali da bude najbolji prijatelj građana i da zastupa njihove interese. Valjda su imali osjećaj da dosadašnja predsjednica, aktualna predsjednica, to nije radila na najbolji način i zato se i većina odlučila upravo za njega da zastupa njihove interese i da to radi snagom riječi. Druga zanimljiva situacija, iako on još uvijek nije na dužnosti, nakon proteklog vikenda i ove tragedije, dvostruke tragedije koja se dogodila u Hrvatskoj, nismo čuli ni od njega, a i od nekih drugih ljudi, nikakve riječi, nikakav stav, nikakav komentar. Znači, predsjednik s karakterom još na to nije reagirao. On naravno nije izvršna vlast, ali ljudi su ga birali da nešto kaže. I ako je bivša, odnosno aktualna predsjednica, možda govorila neke stvari kada to nije trebala, zašto bi to sad njega trebalo sprečavati da nešto kaže dok još nije predsjednik? Pa valjda neće držati zakona kao pijan plota, da parafraziram jedno od onih čuvenih izreka iz hrvatske politike. Interesantno je bilo čuti jednog od analitičara ovih dana u našem programu koji su, kad sam pitao što se krije iza rečenice bit ću mu najbolji prijatelj, odgovorili to je nešto što Andrej Plenković najmanje želi čuti u kontekstu unutar stranačkih borbi u samome HDZ-u. No u svakom slučaju odgovore na sva ta pitanja mi pokušavamo ovdje dobiti u Hrvatskoj, još uvijek ih nemamo. Za sam kraj htio bih te zamoliti da prokomentiraš još jednu situaciju. Tradicionalno, gotovo po nekom kalendaru, vraćaju se neke teme u hrvatsku javnost, uz ostalo tako i mise zadušnice koje se služe za ustaškog diktatora i ratnog zločinca Antu Pavelića ovdje u Zagrebu. Provjerio si kakva je, recimo, o takvoj praksi, kakav je stav Njemačke katoličke crkve?
Da, bilo je zanimljivo i mene isto kao novinara zaintrigiralo da provjerim kakva je trenutno i situacija u Njemačkoj, da, odnosno da li uopće postoje nekakva pravila. Obratio sam se za pomoć, odnosno uputio sam upit tajništvu Njemačke biskupske konferencije koje koordinira rad njemačkih dijeceza. Oni su poručili nakon nekoliko dana, nakon što su zapravo napravili jednu pravu malu ekspertizu, ne kratki odgovor na koji smo novinari inače navikli, već ekspertizu na nekoliko stranica o kojoj ćemo sigurno pisati i na DV u idućim danima. Ukratko, samo nekoliko zaključaka koje ću radije pročitati kako bi korektno citirao ono što su oni rekli. Sam instrument, odnosno institucija misa zadušnica naravno nije upitan ni u Njemačkoj, ni od strane Njemačke biskupske konferencije. Međutim, ono što oni kažu da je krajnje dvojbeno i krajnje upitno slavljenje mise zadušnice za čovjeka kojeg se po današnjim mjerilima slobodno može nazvati ratnim zločincem i iz današnje perspektive znači apsolutno dvojbeno. Oni su podsjetili i na stvari koje su se događale u Njemačkoj, znači za vrijeme nacističke vladavine, i u redovima katoličke crkve je zapravo postojalo pravilo, odnosno dogovor, rukom napisano, neslužbeno, da se održi rekvijem za Adolfa Hitlera, koji je tada bio poglavar Njemačkog Rajha. Do toga naravno nikad nije došlo. Katolička crkva i u Njemačkoj je radila neke stvari na koje možda iz današnje perspektive nije toliko ponosna. Između ostalog, tu spominju slučaj Rudolfa Hesa, Führerovog zamjenika, i katolička crkva u Njemačkoj se kasnije zalagala za njegovo pomilovanje i čak je intervenirala kod njemačkog predsjednika. Ne mogu naravno isključiti u Njemačkoj, u njemačkim dijecezama, da se nakon Drugog svjetskog rata stvarno održavala i neka misa zadušnica za njemačke časnike, za vojnike ih je sigurno bilo, za obične vojnike. Dalje dodaju da to vjerojatno i se i nije dogodilo iz jednostavnog razloga, zato što je i katolička crkva u Njemačkoj bila na meti represije od strane nacističkog režima. Nema, kao što sam rekao, konkretnih uputa za današnje biskupe, odnosno za biskupije, da li se to smije ili ne smije dozvoliti. Onda se osvrću i na situaciju u Hrvatskoj u posljeratnom razdoblju i za vrijeme Drugog svjetskog rata. Oni naglašavaju da je, za razliku od Njemačke, da je u Hrvatskoj, odnosno tadašnjoj takozvanoj nezavisnoj državi Hrvatskoj, bila puno tješnja veza između nacije i crkve. Pavelića konkretno imenom optužuju i nazivaju ga odgovornim za smrt 80 do 100 tisuća ljudi u Jasenovcu. Kaže se također i dalje u toj ekspertizi da je on upravo s pomoć crkve pobjegao u Argentinu, kasnije došao u Španjolsku, i da je povijesno dokazano, sad to moram isto citirati da bude skroz korektno, povijesno je dokazano da je pogotovo na početku Drugog svjetskog rata u katoličkoj crkvi u Hrvatskoj bilo velikih simpatija i podrške katoličko-nacionalnoj Hrvatskoj. Na koncu ekspertize se spominje i pokojnog kardinala Stepinca, za kojeg se kaže, opet citat, da se ubrzo založio za proganjane Židove, te je odbacivao prisilnu konverziju pravoslavnih Srba, znači ne od samog početka rata, već nešto kasnije, i da je od 1942. otvoreno kritizirao ustaške zločine, kraj citata. Drugim riječima, i ovdje iz biskupske konferencije žele poručiti da je Stepinac do 1942. bio uz ustaše. Biće sigurno reakcija i u Hrvatskoj na ovo što si dobio od Njemačke biskupske konferencije. Mi ćemo za danas ovdje završiti. Naš Srećko Matić, kolega sa Deutsche Welle, javio nam se uživo iz Kelna. Hvala vam, pozdrav.